Dobar dan svima i sretna nova godina. Gledate emisiju Priroda i društvo. Danas vas vodimo na zapadni dio Medvednice, Božićni sajam u Mariji Gorici, te saznajemo koliko smo uspješni u povlačenju sredstava iz EU fondova. Upoznajemo vas s blagodatima čokolade i donosimo recept za prefine čokoladne kekse. Planinari Hrvatskog planinarskog društva Željezničar odradili su posljednji izlet u 2018. Nakon što su u listopadu prehodali istočni dio Zagrebačke gore, zadnja postaja u protekloj godini bio im je zapadni dio Medvednice. Kod planinarskog doma Grafičar sustigli smo 20 planinarskih entuzijasta iz HPD-a Željezničar, koji su subotnje jutro odlučili iskoristiti na najbolji način za svoje zdravlje šestosatnom šetnjom po obroncima zapadnog dijela Medvednice. Danas smo u plan naših izleta, godišnji plan koji radimo svake godine, stavili izlet zapadnim dijelom Medvednice. I ono, uvijek smo se nadali da će u to vrijeme možda i snijega biti, nema ga danas, ali nama to ne smeta. Došli smo iz Poljanice Bistranske, malo se zadržali ovdje u planinarskom domu, okrepa jedna, malo pića, malo hrane i spuštamo se sad prema Slapu Sopot i prema Vrapču dole. To znači još jedno 3 sata ćemo sigurno hodati. Hrvatsko planinarsko društvo Željezničar jedno je od najaktivnijih i najbrojnijih u Hrvatskoj. Više od 700 članova raspoređeno je u nekoliko sekcija. Imamo sekcije od obiteljskih gdje su roditelji sa malom djecom, to su naši gojzeki popularni, vrlo brojna skupina. Onda imamo skupinu planinara recimo koji idu na ovako malo običnije izlete kao što je danas ovaj. Imamo skupinu visokogoraca, alpinista, speleologa i velim nas 700 članova. Živimo kroz cijelu godinu sa planinom, sa špiljama, sa Alpama, sa evo, našom, lijepom našom, jel? I volimo uvijek biti u prirodi i kad je ovako lijepo vrijeme i kad je malo lošije. Sve varijante su bolje nego doma čekat lijepo vrijeme, ne? Počela sam se baviti planinarenjem ove godine. A na vaše pitanje zašto volim planinarit, osim što je izrazito zdravo, osim što vas osvježava, vidite stvarno od prirode stvari koje inače ne biste vidjeli, jer kad ste vi u jednom društvu onda više toga i prođete, organizirano i možete se stvarno opustiti i samo se prepustiti toj prirodi. A kažem, što se tiče sa zdravstvene strane, stvarno ima previše tih nekakvih pozitivnih učinaka. Čak recimo ljudi koji imaju dijabetes kad su krenuli planinarit su se skinuli sa tableta i jednostavno sa prehranom i sa tom aktivnošću minimalno 2 puta tjedno su uspjeli nekako svoje stanje staviti pod neku kontrolu. Isto tako ljudi koji imaju autoimune bolesti također kažu da im je mnogo, mnogo bolje, tako da o tome bi se dalo baš puno pričati recimo. Stjecam okolnosti, prije točno 4 godine sam imao ozljedu koljena, učio sam jednog prijatelja skijati i ozlijedio mi koljeno. I praktički se nisam bavio sobom već jedno 4 godine. Nisam lik od kafića, kladionica i ostalih nekakvih shopping centara. Hvala Bogu, zdravlje je sve okej. Okay. Ekipa je fenomenalna, dakle to su svi jako, jako zdravi ljudi. Mentalno prije svega, ljudi koji obožavaju prirodu kao ja. I puna su pluća kvalitetnog zraka. A ja sam još ko klinac, još se ni ne sjećam tog doba, kad su moji roditelji bili u planinarskom društvu Željezničar, onda vam se išlo na more sa planinarima, ne bio u tom planinarskom društvu i onda dođe jedan period u životu kad čovjek i nema neke druge, ima obaveze, neki drugi način života i prije svojih 15. godina sam opet počeo planinariti i rekao pa zašto ne bi opet došao u to planinarsko društvo gdje sam bio do svoje neke 17. 18. godine. Tako da sam došao u to, krenuo vrlo aktivno, završio i te neke tečajeve planinarskog vodiča i eto, tu sam gdje sam i baš sam zadovoljan. 4 godine u mirovini, a nijedan dan nisam bio slobodan.
HPD Željezničar osnovan je još davne 1950. a kako se bliži jubilarna 70. obljetnica, odlučili su se na veliki pothvat. Za obljetnicu tog društva, znači kroz dvije godine, 2020. napraviti jedan veliki zalogaj u planinarstvu, ići će naša skupina u Himalaju na neki viši vrh od 7000 metara, nekim prvenstvenim smjerom. Prije par godina smo isto tako napravili, bio sam i ja sam član te ekspedicije u Čile, u Atakamu, na najviši vulkan na svijetu smo išli. Tako, gledamo da si nekako obogatimo naše planinarenje i sa drugim kontinentima i tako. Ne, volim, ja uvijek znam reći da je meni planinarstvo donijelo jako puno, jer sam kroz planinarstvo proputovao puno, bio i na drugim kontinentima i po cijeloj i europskim vrhovima i tako svake godine. To inače ne bi sigurno napravio da nisam u planinarstvu. Dok planinarite, kao prvo, to je zapravo kombinacija kardio vježbi i vježbi sa utezima, tako da je vama zapravo vrlo teško, iznojite se i lupa vam srce i nema to osjećaj da vam baš lijepo, pogotovo kad je uspon. Međutim, nakon nekog kratkog vremena počnete uživati u tom svježem zraku i osjećate da se punite. Nakon planinarenja spavate minimalno 10 do 12 sati, što inače meni bio uvijek problem. Ja sam minimalno onako, recimo, 5 sati, maksimalno 6, znači to je meni bilo nekakvo otkriće da se može čovjek tako lijepo odmoriti. Poslije toga imate mali muskul fibar, nije ništa strašno i osjećate se baš puni energije poslije toga. Tako. I do 7 dana recimo, tak, otprilike. Ne? A onda dođe drugi izlet pa se opet napunite s energijom. Najlakše mi je to objasniti kao recimo kad vam se prazni mobitel, znate, onda pa ga morate negdje uključiti u utičnicu. Ova utičnica za sve nas. Prava životna utičnica, priroda, vraćamo se praktički prirodi. Zaista prekrasno. Šetnja šumom besplatna je i učinkovita terapija za um, radost za srce i eliksir zdravlja za naša pluća. Zato provedite dan na otvorenom i uživajte u prekrasnoj prirodi koja vam je nadohvat ruke. Božićni sajam u Mariji Gorici doživio je svoje 9. izdanje. Posjetitelji su uživali u svirci, igrokazima, domaćoj gastronomskoj ponudi, a kako je sve proteklo, pogledajte u prilogu. Od božićnih ukrasa i rukotvorina do kolača, domaćih proizvoda i prigodnih poklona, sve se to moglo naći na još jednom božićnom sajmu u Mariji Gorici. 23 izlagača su opet u Mariji Gorici. Na štandovima se može naći svi domaći proizvodi. Znači, zaboravimo neki uvoz. Ja stalno govorim, mi imamo sve, samo moramo se svi skupa udružiti i znati gospodariti. I onda će biti svima bolje. Imate, vidjeli ste i sami da imate od hrane pa do rukotvorina. Sama policijska postaja Zaprešić koja nas prati evo 9 godina, pa i oni su s nama, dijele letke za dobro i mir i napravili smo u suradnji s njima kemijske olovčice koje dijele našim najmlađima, pa tako da i oni pokažu zaprav da ih usmjeravamo na pravi put. Da se u Mariji Gorici sve vrti oko najmlađih, govori nam i to tko su bile glavne zvijezde pozornice božićnog sajma. Izvođači programa su bili naša dječica, Vrtić Bambi, baletna skupina iz Zaprešića koje su i naše curice iz Marije Gorice, također Ritmokracija Mažuretkinje gdje isto sudjeluju naše djevojčice iz Marije Gorice. Kulturno-umjetnički program je i također nastavio Kut Zgubidan. Bila su tu školska djeca, evo, bila za svako po nešto i što ima ljepše nego družiti se sa djecom jer onda i postaneš i mlađi i u svijeti onda i draže i ljepše. Organizator sajma bila je kao i uvijek udruga Marija Gorička Zipka, u čijoj ponudi je svatko mogao pronaći nešto za svoj blagdanski stol. Imamo tradicionalnu renjaču i makovnjaču, to je van kategorije, mislim, domaće, a ovi sitni kolača razno radi jedno 20 vrsta najmanje, sad da ne bi išlo sve skupa zbrajati koliko ima, da. I onda cure, brezance, mlince, tak, božićni ukrasi za podbor, za nabor.
I tak svašta imamo, pekmeze, evo to je jedna članica naše udruge, radi ispaljivanje nedrvetne, sad sjeti kako se to zove, isto ovak motivi iz našeg kraja. Ima gospođa Bokan od Srugotina, od drveta radi ove ružice razne, pa isto sad na zvončiće, ma prigodno božično više, manje sve imamo sad. Koliko ste se dugo trudile da sve ovo napravite? Koliko je trajalo? Joj! Što se tiče kolača, 10 dana najmanje, a ovo, pa je ostalo se, rukotvorene se mogu ranije pripremiti, to je malo lakše. A eto, rezanje, ova hrana potrošna, to je bilo posla sad zadnjih 10 dana. Redovni izlagač na sajmovima u ovom kraju je obrt danas OPG Tomica Marica, koji održava dugu tradiciju izrade licitarskih srca. Dok je naš obrt bio svjestan u nematerijalno kulturno dobro, znate, kao baštinu, a mi smo jedini licitari u gradu Zagrebu, kao obrt dok je bio, znate. I sad čujte, držimo ta proštenja, znate, kao što je Velika Gospa, a vaš teren, Pušća, Kralje Vrh, Luka, znate, taj dio. I u našim proizvodima možemo imati, imamo to, znači, licitarska srca, medenjake i gvircu. Čujete, medenjaci se rade na starinski način ručno, a svaki licitar taj svoju, recimo, kao ta licencu, neće baš reći, recimo i u samoj proizvodnji gvirca. Gvirca, recimo, kuha i, znači, stavlja se med, ali opet nećemo reći u kojim omjerima, znate, da ne, tako su licitari, znate, svako čuva svoju tajnu. Ali držite se tradicijske recepture? Da, tradicijska receptura, jer od moje gospođe Marice čak je tata bio licitar, znate. A on je učio zanat još prije 1965. godine kod Lajića. To je, recimo, bilo je u Zagrebu tada više licitara, znate, par njih. I čujte, bio je težak put, ali sve sad je sve manja prodaja, znate. I mogu vam reći da mlađa pokoljenja toliko ne drže do toga, već ovako stari, ozbiljniji, znate, a mladi su se dali drugom načinu života. Proizvodnjom meda i drugog asortimana na bazi meda već dugi niz godina bavi se i Krešimir Švab. Već nešto više od 40 godina, prema tome, to je, ja se nadam, ako izdržim, možda ću i pola stoljeća s tim se baviti. Odakle nam dolazite? Ja sam ovaj zapadni dio, mogu reći, iz Vrapča i Samobora. Znači, to je taj okrug gdje se bavim. Ajde, s ovim krajem sam dosta vezan po familiji, sa zapadne strane, po ženi i tako. Evo, volim taj kraj, naš ljepot je, pa pogotovo kad ja to još ukomponiram sa pčelama, jer one su dio prirode, naše svakodnevnice, i onda život postaje ljepši i interesantni. Prvenstveno je med, onda proizvodi od pčela dalje kao propolis, jedan ljekoviti dio, pa onda medica, pa evo ga i jabučni ocat isto kao ljekoviti dio, to sve su darovi prirode. Imamo i nešto rakija. Pa i rakije isto na bazi meda i lihera, višnje i sve gdje god može se ukomponira med. Za što služi bučino brašno, saznali smo od OPG-a Šinko, specijaliziranog za sve vrste proizvoda od buče. Ona je specifična, nema glutena, pa iznimno zdravo za osobe koje su na takvoj prehrani. A inače se može stavljati gotovo sve. Mi ga preporučujemo za palačinke, mafine i čak se u njemu može pohati umjesto krušnim mrvicama, na primjer. Pretpostavljam da se radi tako što se melju koštice. Pa da, znači kad se koštice ispreše, iz njih se iscijedi ulje, onda zatim se idu mljeti i tako dobivamo i bučino brašno, znači same bučine koštice, ništa drugo nije u njemu. Božićni sajam je, sudeći prema punim vrećicama kojim su posjetitelji razveselili svoje najmilije, bio pun pogodak. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije u 30 hrvatskih gradova organizira informativno-edukativna događanja pod nazivom Regionalni dani EU fondova. Cilj je informiranje javnosti o načinu korištenja fondova Europske unije, a jedan od domaćina bio je i grad Zaprešić.
Na regionalnim danima EU fondova održanim u Zaprešiću dotaknulo se unazad nekoliko godina uvijek aktualnog pitanja koristi li Hrvatska EU fondove u dovoljnoj mjeri. Ja ću samo reći da smo 1. siječnja 2017. kad je zapravo ova vlada krenula u ovaj mandat onako ozbiljno, bili na 9% ugovorenosti od ukupne alokacije od 10,7 milijardi eura, znači bili smo negdje manje od milijardu eura ugovorenosti. Dakle, 1.1.2018. smo bili na 35%, a danas smo na gotovo 60% ugovorenosti. Znači, to je 6,4 milijarde eura, gotovo taj iznos. Prema tome, vrlo velik iskorak, vrlo značajan napredak je postignut ove dvije godine, a nemojmo zaboraviti da je Hrvatska najmlađa članica EU, da je Hrvatska, dakle, po prvi put koristi ovako veliku omotnicu i da istovremeno i učimo i sazrijevamo i odrastemo u tom cijelom procesu. 10,7 milijardi eura koji su nam na raspolaganju odnose se na razdoblje od 2014. do 2020. Kraj za ugovaranje je, dakle, kraj 2020. godine. Znači, to je dotacije projekti moraju ugovoriti, a njihova implementacija i provedba i isplate korisnicima je do kraja 2023. Prema tome, nije to još ni blizu kraja. Znači, sve ono što se provodi ima nekakve svoje rokove u kojima, dakle, naravno, oni koji su dobili sredstva trebaju, dakle, ta sredstva iskoristiti namjenski, dakle, za ono što su ih i aplicirali. Ali kažem, dakle, rok za ugovaranje je kraj 2020. godine, a rok za kompletnu provedbu svih projekata i za implementaciju i za isplatu svim korisnicima je 2023. I ovo zadnja financijska perspektiva koju ćemo dobiti europske novce. Biće to i razdoblje poslije i razdoblje poslije. Nadamo se da ćemo, dakle, upravo tim europskim fondovima još se brže i kvalitetnije razvijati, da će nam biti veći gospodarski rast i da će se otvoriti puno novih radnih mjesta i da to je ono što Hrvatskoj treba. Zaprešić je do sad iz EU fondova povukao 33 milijuna kuna, a od gradonačelnika smo dobili ekskluzivu da je projekt kanalizacijske mreže za Zaprešićki kraj pred realizacijom. Ono što je ugovor svih ugovora jeste, usuđen znači zapravo je ekskluzivna vijest da kraje mjeseca siječnja ili početkom veljače, ali svako u prvom kvartalu, gradsko komunalno poduzeće Vodovod i odvodnja raspisuje natječaj za izgradnju kanalizacijske mreže koji je vrijedan 450 milijuna kuna za područje Zaprešićkog kraja, od čega je sam Zaprešić 220 milijuna kuna. Trenutno je naš projekat na ocjeni u Briselu, ali je prve preliminarne ocjene takove da se gotovo sa sigurnošću može reći da projekat ide ka dobrom rješenju. Na konferenciji su sudjelovali i brojni obrtnici i poduzetnici. Optika Kabel TV tvrtka je koja je među prvima osjetila dobrobiti koje mogu donijeti EU fondovi. Nije tako teško, mi smo se prijavili 2015. godine, sredstva, odnosno ugovore smo potpisali 2017. godine i u toku kroz narednih 12 mjeseci smo realizirali uspješno projekat. Znači, želim napomenuti da smo projekat vodili samostalno od prijave sve do završne revizije, nismo uzimali vanjske suradnike. Radilo se o nabavci IKT opreme, znači radilo se o hardveru, opreme za telekomunikacijske usluge i popratnom softverskim rješenjima. Što su to europski fondovi, koje su njihove brojne mogućnosti, koje su, dakle, prednosti njihovog korištenja i zapravo gdje se ti novci sve mogu, dakle, iskoristiti. To je naša namjera, namjera ministarstva da jednostavno europske fondove koje koristimo po prvi put u ovako velikoj omotnici kao što je, dakle, od 2014. do 2020. da ih jednostavno rekao bih, jednostavan način približimo ljudima, da shvate da to nije ništa strašno komplicirano, da to nije ništa nedostižno, da su to, dakle, novci koji se, dakle, doista mogu dobiti, neovisno da se radi o našem malom obrtniku, poljoprivredniku, poduzetniku ili je riječ o gradovima, općinama, županijama koje također mogu koristiti europske fondove. U sklopu regionalnih dana EU fondova održane su i panel diskusije, radionice i stručna predavanja, sve kako bi se cjelokupna javnost upoznala s mogućnostima financiranja projekata putem EU fondova. Sjećan je navodno najdepresivniji mjesec u godini. Pa iako su blagdani prošli i trebalo bi misliti na zdraviju prehranu i vježbanje, odlučili smo se slatkim boriti protiv depresije. Instant sreću najlakše je potražiti u čokoladi. Drevni Maje smatrali su je hranom bogova i nisu pogriješili. Čokolada je zaista dobra za zdravlje. Naravno, ne svaka. Što je čokolada tamnija, to je zdravija i bolja.
Tajna iza moćnog efekta čokolade zove se kakao, koji je također odgovoran i za poseban okus čokolade. Kako sam po sebi ima gorak, kredast i neugodan okus, potrebni su mu i dodaci. Najčešće su to mlijeko, šećer i maslac, što čokoladu čini nezdravom. Zato treba birati tamnu ili gorku čokoladu s barem 70% kakaa i naravno treba biti umjeren s konzumacijom. Čokolada sadrži serotonin koji djeluje protiv depresije i endorfin koji daje osjećaj zadovoljstva. Tamna čokolada bogata je antioksidansima, prirodnim spojevima koje možemo pronaći u voću, povrću, žitaricama i orašastom voću, a štite naš organizam od prijevremenog starenja, raka i raznih bolesti. Ne liječi čokolada samo slomljeno srce. Kada se jede umjerenim količinama, dobra je za zdravlje srca i krvožilnog sustava. Snižava krvni tlak i smanjuje rizik od srčanog i moždanog udara. Iako je slatkog okusa, čokolada zapravo pomaže u regulaciji šećera u krvi. Ima niski glikemijski indeks, što znači da konzumiranje tamne čokolade ne podiže razinu šećera u krvi, zbog čega je dobra i za dijabetičare. Ne samo to. Flavonidi koje sadrži čokolada zapravo liječe dijabetes jer poboljšavaju osjetljivost stanica na inzulin i glukozu. Poželjno je izbjegavati čokoladu prije odlaska na spavanje jer može uzrokovati pojavu nesanice. Potrebno je istaknuti da ako se pretjera s unosom čokolade izazvat ćemo sasvim suprotne učinke od onih koje želimo. Jedni od prvih su upravo potištenost i razdražljivost. Mi nismo pretjerali u našem sljedećem receptu i pripremili smo slatke keksiće od čokolade, pa pogledajte kako su nam ispali. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve za danas. Vidimo se ponovno za 2 tjedna s novim savjetima i receptima. Do tada, lijep pozdrav!